Evo, poštovane kolegice i kolege, profesorica Zibar je navela da i stomatolozi imaju priziv savjesti, tako da oni su također uključeni u ovoga tematiku. Ja sam inače doktor Šerić i inače član sam Hrvatskog katoličkog društva dentalne medicine, tako da ću u ime primarijusa Odiljaka izreći njegovih par rečenica. Dakle, kada pričamo o prizivu savjesti u dentalnoj medicini, na prvi pogled nam se čini kada to nešto nije potrebno, međutim praksa i klinika nas uče drugačije. Dakle, priziv savjesti nikad nije bio važniji i potrebniji nego što je upravo danas, jer razni utjecaj ekstremnog makeover pritišću i utječu na nas sa svih strana, kako u struci, tako i u etici. Svakodnevno smo izbombardirani novim metodama i podizanjem ljestvice estetskih standarda, pa se često u ordinaciji pitamo tko je taj tko može odrediti granicu i tko je taj tko može reći dosta. Da svoje izlaganje privedem kraju i zaključim s jednom pričom iz ordinacije, ne prođe dan, a da netko ne traži izrazito bijele bleach zube i neovisno o tome što su zubi zdravi i malo drugčije boje, traže se radikalni zahvati na zubima samo zbog estetike. No, nije uvijek samo s jedne strane, dakle, bitan priziv savjesti, bitan je priziv savjesti s liječnika, jer određeni vidimo u situacijama da određeni, dakle, stomatolozi uvijek u struci postoji nešto, dakle, da li je, ako je nešto odrađeno, da li je to bilo i nužno, dakle, da li je bilo nužno određeno što je zdravo, da li je to bilo nužno, ili recimo, ajmo tako reći, prebrusiti. Tako da, zbog toga, dakle, izrazito važno pacijentu priopćiti, dakle, sam bit terapije i kada ne prihvaća pojašnjenja reći ne, jer je također to u njegovom interesu. Evo, hvala puno. Hvala lijepa.